AgroIstra, poljoprivredni magazin. Lijep pozdrav, gledate poljoprivredni magazin AgroIstra. Evo što smo danas pripremili. Donosimo priču o mladim poljoprivrednicima. Posjetili smo majstore drva za oper. Kako zaštititi lokve? Sve se više mladih okreće poljoprivredi. Na to ih se potiče i potporama u sklopu programa ruralnog razvoja financiranim iz Europske unije. U poljoprivredi nije lako. To najbolje znaju oni koji se time i bave. Bez obzira na sve, mladi ulaze u poljoprivredu i nastavljaju obiteljske tradicije i poslove, a neki kreću od početka. Moj otac je 2006. počeo sa sadnjom maslina i kako sam se vratio sa fakulteta, tako sam ja nastavio saditi i obrađivati maslinik. Mogućnosti su velike, samo je potrebno uložiti znanje u to i trud, definitivno trud. Tržište je veliko, makar pogotovo zbog turizma. U biti mislim da se naše tržište bazira na turizmu, jer je situacija kakva je u državi i ne možemo očekivati da će naši ljudi kupovati skupa ulja. Za mlade uvijek ima mjesta normalno u poljoprivredi, ali ja bih svakom preporučio, bilo bi dobro znači da se završi neka škola poljoprivredna. Ja sam završio na primjer u Poreču, ja sam inženjer vinarstva, 3 godine sam znači, na fakultetu veleučilišta, to je pod veleučilištem u Rijeci. I normalno poslije treba, ja isto nisam od obitelji, iskreno da kažem, nisam od poljoprivredne neke obitelji, tako da ja sam sve što sam naučio sam uglavnom sam naučio. Nisam imao djeda koji je bio u neki poljoprivredi da sam mogao od njega nešto nastaviti, znači sve sam sam. Prvo škola i onda sam počeo raditi svoja vina i tako sam naučio. Prvo naučiš na greškama, naučiš i tako. Kako bi se pomoglo mladima u poljoprivredi, dostupna je potpora unutar podmjere 6.1, potpora za pokretanje poslovanja mladim poljoprivrednicima u iznosu od 50.000 eura. Isplate za prvih 278 mladih poljoprivrednika započele su sredinom studenog. Među njima su i Tone i Juraj. Isplata je započela, znači prvom ratom, u krajem 12. mjeseca. Računamo da će se negdje do 10. mjeseca isplatiti zadnja rata. I uložili smo u mehanizaciju, dakle u traktor, malčer i stroj za međurednu obradu maslinika, te u električne škare, tresače za branje i pilu za rezidu maslina. Mi smo uzeli poticaje prvenstveno znači, za vinograde. Za hektar i pol vinograda ćemo posaditi, sorte Malvazija i Teran. Ali naravno isto možemo te poticaje koristiti za mehanizaciju, za traktor, za plugove i što god je potrebno. Tu je bila sve šuma, znači prvo smo znači, iskrčili šumu, zatim pikamirali svaki metar, zatim malčirali do 40 cm dubine. Sve je to potrebno da bi znači, napravili povoljne uvjete za lozu, za dobar njen razvitak. Tu otprilike bi trebalo se posaditi na hektar i pol, znači recimo na hektar da ide 5000 loza, znači hektar i pol znači nekih 8000 loza. Novi natječaj za podmjeru 6.1 programa ruralnog razvoja otvoren je do 24. veljače. Potrebno je skupiti određenu dokumentaciju, a najvažniji dokument koji je potrebno izraditi je poslovni plan. Osim tog poslovnog plana je cijeli niz dokumenata koje treba prikupiti i prijava se vrši digitalno u sustavu Agronet, znači to je sustav znači Ministarstva poljoprivrede, odnosno Agencije za plaćanje. Cijeli postupak nije toliko kompliciran, čini mi se, osim tog poslovnog plana koji je zahtjevniji. Neki od uvjeta koji su postavljeni u natječaju su da poljoprivrednik ne smije imati više od 40 godina, da je nositelj OPG-a ili će to postati u provedbi. Nositelj ne smije biti duže od 18 godina, a poljoprivredno gospodarstvo mora imati ekonomsku veličinu iznad 8.000 do najviše 50.000 eura. Ta ekonomska veličina je u stvari jedan potencijal gospodarstva kojega moraju utvrditi poljoprivredni savjetnici na temelju toga koje kulture i kakve kulture ima poljoprivrednik upisane u evidenciji pri Ministarstvu poljoprivrede. Evo, to su neki osnovni uvjeti. Ono što je važno reći, mladi poljoprivrednik može dobiti 50.000 eura 100% besplatno. Provedba programa je 3 godine.
osim što u programu mladi poljoprivrednik može kupiti sve ono što mu je potrebno za poljoprivredu, uključujući i zemljište jednim dijelom, i ulagati u nasade, ne znam, u gospodarstvo i tako dalje, može dijelom plaćati i svoju plaću, svoj osobni dohodak, svoje poreze i doprinose, to se zovu operativni troškovi, jer je jedan od uvjeta da mladi poljoprivrednik mora onda ili već sada biti zaposlen u gospodarstvu ili se treba kasnije u provedbi zaposliti, znači mora biti aktivni poljoprivrednik. Takvo stanje, znači da je on aktivni poljoprivrednik, mora ostati najmanje 5 godina. Poticaji su jako dobra prilika za početak, jer ovi podmjera 6.1 je za početak za mlade poljoprivrednike, dakle za novo otvorene OPG-ove. Gledajte, kad vam neko daje 50.000 eura za praktički vam daje u ruke, to znači da je to jako, jako dobra prilika. Mislim, normalno danas nije baš lako poljoprivredi, treba raditi normalno, ali ako imate volju, mislim da je sve moguće. Danas, znači, treba puno raditi, znači spojiti možda poljoprivredu s turizmom i tako kao što smo mi počeli. I pogotovo, znači, trebate poticaje iskoristiti za mlade i tako, to će vas gurnut malo. A i najvažnije je, znači, da počnemo surađivati. Znači, da ljudi surađuju, da mladi surađuju, da ja vama posudim nešto, vi meni, i tako je lakše, ne? Jedino tako možemo ići napred. Pa mladima je definitivno potrebna edukacija, jer poljoprivreda više nije ono što je bila. Dakle, uzmeš i kopaš i to je to. Potrebna je mehanizacija, jer se velike površine ne mogu obraditi ručno. To je valjda svima jasno. I pošto je ovo obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo, definitivno je potrebna podrška obitelji. Dakle, da su svi uključeni i bez toga definitivno nema napretka. Čovjek sve može, ali ako ima volje, normalno. I normalno treba imati neke temelje, ali sve se može, ne? S tim poticajima i tako dalje. Da, ja sam prošle godine završio evo, za vinara i sad počeo pomalo. Nije lako, normalno, ali ništa se ne napravi preko noći, ne? Treba vremena, treba biti strpljiv. Mi, inače, mladi smo malo nestrpljivi, a to je najvažnije. Znači, biti strpljiv, raditi i jednog dana će se taj trud isplatiti. Nema mirovanja ni zimi. Puno je poslova koje se može obaviti samo za studeni, u vrijeme kiša i za rad vani nepovoljnih uvjeta. Kod pripreme poljoprivrednih alatki za rano proljetne radove primijetili ste kako vam je slomljeno držalo od motike, kako bi bilo dobro nabaviti novi manigo za sikiru, a i rukohvat za kosir bi valjalo zamijeniti novim. Ako niste vični, nemate vremena i ne volite kupovno, najbolje posjetiti jednog od zanatlija. Ondje će vam domaći majstori ponuditi ordenje od najboljeg drva. Mi smo dvojicu posjetili u njihovim radionicama. Ja sam to počeo delati kad sam počeo penziju, pred 18 lip. I pokle uvijek, i ovo, i ono, i tako, igrem po samlji i ti gažem, i čada drugo, nema to ljudi, više nešto, neki kupuju suvenire, neki manige, neki ovo, neki ono, čuj, ne znaš ljudan, da nas kemo biš zgodijalo, čada da kupiš neko. Ti kupiš ovo, ni kupi ono, ni kupi bekve, ni kupi manige, ni kupi kosirić, niki rakunić, niki tombolac, ki ovo, ki ono. Ne, mislim, čada ti rečem, to nema više današnji dan da ćeš nikega presiliti da mora kupiti, ne. Greš na samlji, ne prodaš niš. To ideš doma, opet niš. Nema. A kad i prodajem, po Istri, nakava ne bi ne zna reći sve kuda. I u Pazinu, i u Poreču, i Višnjan, sve. Naprimjer, Samlje, po Istri je dosta Samlje, ali ja grem samo Višnjan, Pazin, i Vodnjan, i Zminj. Nekad sam hodio u Buje, Buzet, ali to sam odusta. Tamo ni mi baš hodilo kako, bim bija ja stija. I, ma ne neka stignem toliko hoditi, jer ja moram to proizvoditi. Ja ne moram biti svaki sam manj. Onda kiće to treba napraviti. Pak pojina sam manj. Robu kupuju, na primjer, ovo čaj za alat, čaj za delat, to su većino naši Istrijani kupuju.
a čujte, te suvenire i to ih kupuju i naši, samo manje, većinu turisti. Prodaja na kućnom pragu, doma u radionicama i prigodnim prostorima omogućena je i njihovim OPG-ovima. Dolaze susjedi, namjernici, znanci, a robu za popravak donose i na samanj. Znači, počnemo od kosiri. Kosiri, ljudi, njih se razbije. Manik, bi mu rekli, mi ponašao i sad ča, sami. I niki ne zna, niki neće delat i pa donesu meni. Tako da njih napravim. Evo, tu su pronte, na primjer, drške za kosire. To treba sada lipo ostaviti veticu gori. To su te vetice. I onda treba zbušilicom izbušit i nasadit kosir. I kad nasadiš, onda ga treba obradit, oblikovat kako treba da bude. I tako to ti kosiri. To je mašan, po naše domaće. To njega isto tako je, kako i za kosir. Treba veticu, treba držku načinit. I tako. Da ima dosta dela, jer ljudi razbiju i sam ti reka, ne znaju, niki ne zna, niki neće. Prije smo govorili o toporištima za kosire. Sad su toporišta, evo, to su na primjer za sekire i za motike. Ljudi opet ni se razbije ili kako bude, dotraja i onda mi donesu i ja njih zasadim. Motike i sapunele, sve čanu. Čarabi. Ovi su gotovi, na primjer, ovi su gotovi već. A ovi su još za obraditi. Evo. Ovi još nisu gotovi, sad ih treba obraditi da budu kako času ovi. E, zašto ne gredu u butigu? Ne gredu u butigu jer tamo je drugo drvo. Na primjer, tamo je drvo od bukve. A bukva ne traje slabo, ništa. A su njih tri puta jeftiniji od ovih. Sad neki ki ne more kupiti takovega, gre ih kupiti u butigu, samo će ni to. Naučili su od starih majstora kako pripraviti drvo za oper. Vrlo dobro znaju kako je pokle pune lune najbolje vrijeme, a angušt najbolji štajun. Drvo najprije gre koje puna luna gre ga sići. To brist, jasen i grm. I čekam da se osuši i onda kad je suh, gren pilin i delan manige za pikune, za sikire, za matike, za sve nebiti čarabi poljoprivredi. Naprimjer, to je, bimo rekli mi, kacija. To je kacija. To je bili grabar. Grabar, bili grabar. Evo. To je jasen. Od jasena. A ima još i od ladonje, samo sad tu momentalno nima nije njega. Od duba bimo rekli mi i od brista isto se dela. Samo sad tu nima ovih, ali od svega tega se dela. Treba za sekire, treba da je jače drvo. Naprimjer, za motike mora biti malo debulije. Za motike većino delan od kostanja. Ili klena, anka klen za motike. A za ovo drugo su malo čvršći, malo deblji, kraće su za sekire i to je to. Dio proizvodnje Milića i Marića je umjetnički kreativniji, zanimljiviji, možda isplativiji, naravno ako ga prodaju. Rade poljoprivredne alatke i potrepštine u minijaturnom obliku. Gredu ove kose, gredu grablje, to metemo i škale isto dosta, idu ne, metemo koze isto, a bukalete gredu kako kada, ne mislim, neke pute prodaš, neke pute ne prodaš, ča da ti rečem. Ovi kusirići isto prodaš, metemo mršani, koju kuzu. Ima tega dosta. Čajazna, na primjer, kako neke načve, vrćemo reći, evo, ukrasne glive, neke vaze za suho rože, mužarole bimo rekli mi, fraće smo rekli, fraće, mi rečemo fraće, neki reći pračka, neki ne znam kako sve. I svega pomalo. Evo, to mi rečemo tulac, na primjer, čaj za kad se kosi. Onda delam lustere, evo, lustere za lišere, za konobe, za onda daske za meso i dosta stvari. Ti mali rankunići, oni, nu,
bi mogli biti, da, i kako suvenir, ali oni su namijenjeni, na primjer, za kad gre se u Bošku ili kad se gre braš paruge ili u glive. I oni su, ko ništa, već ništa, ča, sićeš kako u granu, ča, i se štapaš, kao nam isto palice bi mu rekli mi. Se štapaš i imaš zajedno ništa u sić, moraš i tako. Pučki majstori, zanatlije i poznavatelji drva za oper ne čekaju kad će TV serija, informativna emisija ili nogometna utakmica. Vrijeme provode u radionicama, na prodajnim mjestima ili u prirodi. Meni dan je normal, ja sam penzioner. Meni je dan, ja delam kao kad sam bio na delu, isto to mi je delo. To mi je delo ja svaki dan. Dobro, nekad počmenu u 7, nekad u 8, nekad u 10, kako kada. Ali stvarno svaki dan, nema da nema. Ili ako ne sam vani na standu, po sami, po tih feštah većih i tako. Po sud, no, kako se stigne, koliko se stigne, smo vani. Ča smo već vani, boje za nas. I a to drugo vam govorim, tu je moja, bi rekao ni rezidencija, i tu gubim, mislim gubim. Ne gubim vrijeme kad nisto prevridim, ali to je to. Nestašica vode istarskog ječovika natjerala da stvori i održava lokve koje su u nekim dijelovima bile i jedini izvor vode. Danas kada nam voda više nije nedostupna, a stoke je svakim danom sve manje, lokve postaju sve ugroženije. Lokve su u Istri od velike važnosti za čovika kojem je ona u nekim mjestima bila jedini izvor vode, za njega i blago. Ljudi su počeli s lokvami delati čim su došli. Radi tega mi smo na krškom kraju kad ika ima jako malo vode i ljudi kad ika se malo voda zadržala, kako su hodili blago, kako je hodilo na te lokve, oni su još malo to bolje zapoštali i napravili sebi, ogradili da i u jedno vrijeme da ne greje blago i kad je blago hodilo. I oni se od tega su koristili z vodu i za pit i za prat i za sve čanjine rabilo. I u principu oko lokvi, koje su najraje bile blizu sela, su se razvijala i sela, ima i primjere ovakovih lokve koje su malo van sela. Ali lokve kao takove na području Istre i zapravo cijelega krša, dakle cijela Dalmacija, Istra i Slovenija, ima jako veliku vrijednost u prirodnemu i kulturnemu smislu. Kulturno smislu radi tega jer je lokva prvenstveno antropogena tvorevina. Voda je rijetkost na površini, pošto je krško područje jako propusno. I zbog toga tamo kad ikad je mogla biti voda, su ljudi obitavali i blago koje je došlo na to. Time će ona pravija lokve, on ni sam ni zna kako će ta lokva postati važno biološko stanište za puno vrsti, a pogotovo za vodozemce i ovaj vodene kukce. Ki se razmnožavaju u lokvi, znači ta voda im je potrebna da bi se oni razmnožavali. U nju polažu svoja jaja i tu se razvijaju ličinke koje postaju odrasli organizmi. To su žabe, vodenjaci, od veliki mali vodenjak od, i različite vrste žaba od vodozemaca. A od kukaca su tu, je rod od onata, to su vilinkonjici. Ovo je lokva rijavac. Ona je stanište baš puno vrsti vretenaca i više vrsta žaba. Znači žabe krastače, smeđe šumske žabe, velikega vodenjaka i malega vodenjaka, a i daždevnjaka smo vidjeli tu unutra. Plus to, unutra je i barski puš. Nestankom stočarstva na našem području počele su nestajati i lokve. Obrastaju lokve, ali i područja oko njih. Kako bi spriječili propadanje, okupili su se entuzijasti koji su započeli s obnovom i održavanjem lokvi. Sve je započelo na kalu Kadriolu. Taj kal je prvi kega smo sredili, njemu je prijetilo zarastanje sa okolnim raslinjem i sa trstikom ko se i sad vidi. I ku namjeravamo ove galita pogulit van, ali to treba napraviti ručno i politikat je najniži vodostaj lokve. Uz ovu lokvu tu imamo blizu, imamo postavljene klupe i stol gdje održavamo edukaciju djece. Povodom će imaju dan vodostajačica, a primjer vodostajačica u Istri je baš lokva.
Tu se govori o biološkoj vrijednosti lokve, ali se govori i o kulturno-krajobraznoj vrijednosti lokve i kao obilježju istarskega krajolika. I zaista lokva obilježava istarski krajolik. Većinom je skrivena od očiju turista, ali mogla bi i zaintrigirati. Samo da ih je više uz pješačke, biciklističke ili konjičke staze. Jedna takva nalazi se na području Kamenjaka, ponosu druge Kal, koje su revitalizirali 2015. godine. Mi evo sad imamo nešto čime se stvarno ponosimo i što je na ovom području jedinstveno, a lokva je na Kamenjaku i jedini izvor vode, jer vodovoda nema, kako smo zaštićeni kraj, mreže nema, tako da je u biti ona jedini izvor vode za životinje koje se nalaze na Kamenjaku. A ono što je još bitnije nama, kao samoj ustanovi, ona nama služi za edukaciju. Imamo jako puno grupa, djece, školske, srednjoškolske koji dolaze i koji ovdje uče o tome što lokva znači i čemu ona služi. Važnost je za napajanje životinja, krava, blaga i sve toga. Drugo, i sad lijepo vidjeti ovako staru lokvu, to je godinama već tu lokva, dosta godina, ja ne znam nija koliko, jer to je moj dida još bio tu, tata i ja sam nastavio dolazi s kravama tu na pojilište. Sa kravama. Sad ružno vrijeme, pa danas nismo baš u mogućnosti s time, pa po ljeti, po zimi, uvijek ima malo vode tu. Nakon same revitalizacije lokve, javna ustanova Kamenjak u suradnji sa udrugom Hila odradila istraživanje naseljavanja novoobnovljene lokve i to kukcima iz reda vretenaca, koji su zapravo bio indikatori tog ekosustava same lokve. Dobili smo zanimljive podatke, odnosno u samo godinu dana zabilježeno je 16 različitih vrsta vretenaca, što zapravo našu lokvu svrstava u jednu od lokvi u Hrvatskoj koja je najbrojnija, među najbrojnijima faunom vretenaca. Zanimljiv je podatak da je ovdje zabilježen i grov skitnica. To je jedna migratorna vrsta vretenaca koji zapravo dolaze nošeni monsunskim strujama uglavnom iz Afrike i njegov cijeli ciklus, odnosno razmnožavanje, je ta vrsta odradila upravo ovdje na Premanturskoj lokvi. Na inicijativu nekoliko lovaca mještana Ceranštine krenulo se i u obnovu lokve staja u kojoj nema vode više od 30 godina, a bila je jedna od većih u Istri. Divljač jednostavno treba vodu kao što i mi trebamo vodu. Znači došli smo na tu jednu ideju da napravimo tu jednu lokvu, da obnovimo tu jednu staru lokvu. Radi nedostatka vode, znači na ovom području. Kod nas svaki lovac duži svoju, znači ima svoje pojilište napravljeno, ali jednostavno mi smo zaključili da nam to nije dovoljno i da moramo napraviti nešto malo veće i uz put nešto i obnoviti. Evo. Na lokvi staja realizirana je prva faza obnove. Dovezli smo 200 kubika gline koje nam je donirala poduzeće za ceste Pula, kamenolom Križanci, a novac za projekt nam je osigurala Istarska županija, odjel za poljoprivredu, šumarstvo i vodno gospodarstvo. Tu imamo još za staviti 40 kubika gline da bi lokva bila sanirana u potpunosti. Onda dolazimo do toga da ćemo napraviti to totalno po starinski, gdje će doći konji i ugaziti tu glinu. Nakon toga dolazi otprilike jedna tona vapna unutra. Onda bi ta lokva trebala držati vodu ako nećemo ponavljati gaženje i dovesti još nešto gline. Ova lokva tu je dosta bitna zbog toga jer se nalazi u Ceranskoj boški, koja je jedna od većih šuma u Istri, di je potreba divljači i ostalih životinja koje nisu lovne velika u ljetnim mjesecima, jer nema vode druge do rijeke Raše. Tu je, na ovom području je bilo više lokvi koje su sada sve devastirane, tako da počinjemo sanaciju sa ovom tu. Tu smo našli na jednu suradnju lijepu sa lovačkim društvom Zec i Žminja, koje je počistilo teren od raslinja da bi sad nastavili zajedničkim snagama na daljnjem privođenju kraju obnove ove lokve tu staja na kojoj smo sada.
Istarski krajobraz bez lokvi je nezamisliv. Na sreću pa ih nisu svi zaboravili. Bez čovjekovega uplitanja lokva odumire. Znači, ovo je primjer jedne lokve koja je bila totalno zaraštena, a tu je glavna stvar je, znači, okolna sela više nemaju stoke, a glavni neprijatelj te lokve je u stvari rogoz. Jedna biljka koja je močvarna biljka, koja ga obraste njegovu površinu totalno. Ona ima velike potrebe za vodom i kao takova ispija vodu i obrasta potpuno cijelu vodenu površinu. I s vremenom, znači svako lito, ona osuši na zimu i tu se taloži velika količina organske mase koja na kraju dolazi do tega da lokva ostane bez vode, da to postane jedna blatna kaljuža puna trulega rogoza. To je jedan prirodni dio u Istri koji ima jako veliku kulturnu vrijednost i nezamislivo je napraviti sliku o Istri bez ovakvih mjesta. Tako da je cilj udruge da se obnovi što više moguće lokva na području Istre, ako je moguće i šire da pače. Gledamo kako bi mu je zaštitili, ča je moguće bolje i po biološkoj osnovi i po osnovi kulturno-krajobraznoj, a i kao jedan najbitniji sastavni dio svih naših Istrijani, jer ta lokva je obilježje Istre isto koliko i Boškarin, i Kažun, i Zid. I s njima skupa stvara jedan kompleks kojega mi znamo kao Istra od jedan put. Kako bi se očuvala, potrebno je podignuti svijest ljudi o važnosti lokve. Nadamo se da smo dijelom i uspjeli. Otiđite do najbliže lokve u selu koju ste možda zaboravili i provjerite u kakvom je stanju. Možda će trebati vašu pomoć. Gledali ste poljoprivredni magazin Agroistra. Pratiti nas možete i na našoj službenoj stranici www.agroistra.hr. Ukoliko imate prijedlog, zanimljivost ili aktualnost, javite nam se na naš mail agroistra@agroistra.hr. Vidimo se iduće subote u istom terminu. Lijep pozdrav! Agroistra, poljoprivredni magazin.